A osnova vašeg programa? U ovom smislu u kojem je u okviru mojih dužnosti zapravo da pomognem usmjeravanju jednom programskom, mislim da je zapravo najvažnije to da u što skorije vrijeme, nakon što pokrenemo i treći program Hrvatske televizije, već sada u rujnu pokrenemo i četvrti kanal. On je posebno važan zbog toga što će onda donijeti dodatno bogatstvo informacija, pogotovo onih regionalnih, našim gledateljima. A nakon toga podizanje kvalitete sadržaja koji su nama prirodni, a koji su vrlo često do sada bili nepravedno zapostavljeni, bilo budžetski, bilo kadrovski, tehnološki. Uskoro kreće i treći program Hrvatske televizije. Kako je on zamišljen i što će gledatelji imati prilike vidjeti na njemu? Treći program kreće u rujnu. Znači, za sada još nećemo, držat ćemo gledatelju neizvjesnosti što se tiče samoga datuma. Međutim, koncepcija je već poznata. Dakle, treći program je zapravo nešto posve drugačije. Dakle, usudio bi se reći da ćemo trećim programom ćemo nastojati vratiti pred televizor da ljudi koji ga uopće ne gledaju. Znači, postoji određeni segment publike koji niti na jednoj od televizija, uključujući Hrvatsku televiziju, zapravo u određenim programskim blokovima ne može naći ništa što ga zanima. Dakle, usred sve te dominacije komercijalnih sadržaja, informativnih sadržaja itd. Znači, mi smo zamislili taj treći kao jednu oazu za sve gledatelje, znači koji žele gledati nešto zahtjevnije, koji žele uživati u prvorazrednim sadržajima iz filma, serija, znanosti, obrazovanja, kulture, dakle, i kao mjesto zapravo na kojem ćemo se mi otvoriti prema svim najzanimljivijim zbivanjima u cijelom, ajmo reći tako, neinformativnom svijetu. Ima li Hrvatska televizija dovoljno kvalitetnih ljudi i kapaciteta za sve projekte koje ste najavili? Uvjeren sam da Hrvatska televizija ima boljih ljudi, kvalitetnijih, nego što se to općenito u javnosti misli. Slika u nama nije uvijek najbolja, pošteno govoreći dijelom, pa skoro bi se htio reći većim dijelom smo si sami za to krivi. Međutim, unatoč svim traumama koje je televizija prolazila praktički od kad je osnovana pa sve do danas, dakle, još uvijek na njoj radi posve dovoljno obrazovanih, vrijednih, marljivih i suvislih ljudi da pokrenu, znači da drže postojeća dva programa, pokrenu treći, a u nekoj vrlo skoroj budućnosti četvrti zapravo nekakav informativni news kanal.